Боже Божие и ваше. Боже, дарователю светлого стана, кои си по пример евангелских мужева даровал Церкви блаженного Доминика, добростиво послушай молитве слугу своих. Уставите. Hoćete li s čvrstom nakanom vjerno hoditi u novosti života? Hoću s pomoću Božjom i vašom. Hoćete li slijediti gospodina Isusa prema evanđelskom uzoru blaženoga Dominika? Hoću s pomoću Božjom i vašom. Hoćete li dakle primljeni u naš red da upoznate naš način života biti ustrajni u savršenom samostanskom opsluživanju? Hoću s pomoćom Božjom i vašom. Gospodin koji je započeo, on neka dovrši. Svidje se tebi, gospodine, svući staroga čovjeka s njegovim dijelima, svući novoga čovjeka po Bogu stvorena u pravednosti i svetosti istine. Krštenja ti je ime Matej, u redu zvaćeš se brat Matej Franjo. Od krštenja ti je ime Matej, u redu zvaćeš se brat Matej Reginalde. Od krštenja ti je ime Gabriel, u redu zvaćeš se brat Gabriel Matej. Od krštenja ti je ime Ivan, u redu zvaćeš se brat Ivan. Thank you.
nebrojenim tisućama anđela, svečanom skupu, crkvi prvorođenaca zapisanih na nebu, Bogu, sucu sviju, dusima savršenih pravednika i posrednika novog saveza, Isusu. Riječ je Gospodnja. Nego kad budeš pozvan, idi i sjedni na zadnje mjesto, pa kada dođe onaj koji te pozvao da ti rekne, prijatelju, pomakni se naviše, tada će ti biti to na čast pred svim stolicima. Jer svaki koji se uzvisuje, bit će ponižen, a koji se ponizuje, bit će uzvišen. Nego kad priređuješ gozbu, pozovi siromahe, sakate, hrome i slijepe. Blago tebi, jer oni ti nemaju čime uzvratiti. Uzvratit će ti se doista po uskrsnuću pravednih. Što tražite, milosrđe Božje i vaše? Ustanite. Želite li položiti zavjete prema pravilima reda propovjednika? Hoću s pomoću Božjom i vašom. Gospodin koji je započeo, on neka i dovrši. Amen. Ja, brat Dario Pavlinović, zavjetujem se i obećajem posluh Bogu, blaženoj djevici Mariji, svetome Dominiku i tebi, bratu Anti Gavriću, provincijalu Hrvatske Dominikanske provincije, umjesto brata Bruna Kadorea, učitelja reda braće propovjednika i njegovih nasljednika, prema pravilu blaženog Augustina i ustanovama braće propovjednika. Biću poslušan tebi i tvojim nasljednicima 3 godine. Ja, brat Mihovil Mario Žuljević Mikas, zavjetujem se i obećajem posluh Bogu, blaženoj djevici Mariji, svetom Dominiku i tebi, bratu Anti Gavriću, provincijalu Hrvatske Dominikanske provincije, umjesto brata Bruna Kadorea, učitelja reda braće propovjednika i njegovih nasljednika, prema pravilu blaženog Augustina i ustanovama braće propovjednika. Biću poslušan tebi i tvojim nasljednicima 3 godine. Predanje i uzdanje u Boga. Toliko ljubav prema Otcu,
toliku ljubav prema bratu čovjeku. I neka vas taj pogled u Krista, ponisnoga koji se potpuno predaje s pouzdanjem i povjerenjem, neka vas taj pogled u Krista uvijek nadahnjuje, podiže, hrabri i jača i vodi na ovome putu koji ste izabrali. A vi ste izabrali slijediti svetoga Dominika i po njegovom primjeru slijediti Krista. A svi životopisci kad govore o svetom Dominiku, onda upravo ističu čovjeka kojega su svi voljeli i čovjeka koji je volio sve ljude. Dakle, braćo, neka to nadahnjuje i vas. Ovaj čin poniznosti kojim ste pristupili, neka bude uvijek prisutan u vašem životu. Ponizno srce, poučljivo srce koje prihvaća riječi koje nam učitelj Krist i Gospodin upućuje. I Dominik je to stalno osluškivao. Učitelja koji mu govori, koji mu nadahnjuje što činiti. I upravo u molitvi s njime toliko povezan da prenosi sve one susrete tijekom dana s ljudima, prenosi Bogu i u molitvi Boga ponovno vraća da ono što je doživio u molitvi u susretu sa živim Bogom, da to prenese i podijeli s ljudima. I stoga i govore da je Dominik bio među braćom, među ljudima najradosniji. Neka, draga braćo, ta Dominikova radost, radost koja proizlazi iz susreta s Kristom i s Bogom, neka bude vidljiva i u vašem životu. Za članove dominikanske obitelji, da kao što su pozvani, tako i umnažaju svetost crkve i trse se oko širenja kraljevstva Božijega, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za braću koja se danas zaodijenuše haljinom svetog oca Dominika, da ih uščuvaš u njihovu zvanju, te ti radosna srca služe, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za ovu braću koji su danas zavjetovali evanđelske savjete, da im redovničko posvećenje umnoži svetost na koju su po krštenju poznani. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Još nisi zaboravio, a? Kakvi, nema, to nikad. Nikad neće zaboraviti.